U alkarskim dvorima u Sinju predstavljena je fotomonografija Zauvijek okrunjena, zapise o Gospinu jubilejima koja obrađuje 300. Obljetnicu slavne pobjede Hrvata nad Turcima uz Gospin zagovor te 300. Obljetnicu krunjenja slike čudotvorne Gospe Sinjske. Predstavljanje knjige, bez obzira na sadržaj i tematiku, odraz je i plod ljudskog znanja, ljudskog duha, ali svakako i kulturni događaj, a u ovom slučaju je i vjerski događaj, događaj koji nas, složit ćete se, nadahnjuje, veseli i oplemenjuje. Na predstavljanju su sudjelovali povjesničar Don Josip Dukić, odgovorni urednik fra Petar Klapež i glavni urednik fra Šimu Markulin. Fotomonografija nastala 2 godine, tiskana je u 1000 primjeraka, a u izradi je sudjelovalo 60 ljudi. Zauvijek okrunjena zapisi o Gospinim jubilejima posebno zahvali na poseban način dragom Bogu na milosnom daru naše nebeske majke koju ovdje častimo pod nazivom Čudotvorna Gospa Sinjska već 300 godina. I njezin majčinski zagovor nas brani, štiti, čuva svaki dan. I nema dana da netko ne kleči pred moćnom slikom naše nebeske majke Čudotvorne Gospe Sinjske. Mnoge uspomene lijepih trenutaka zabilježeno fotoaparatom u ovom svetištu. Koje fotografije staviti nije bio jednostavan zadatak, a od njih 260 tisuća samo 380 našlo se otisnuto u monografiji. U tom periodu putovao sam na različite kontinente i radio na izboru fotografija, pa volim reći da je knjiga nastajala u Europi, Americi i Australiji. Osim toga, rado i ovdje ističem da izabrane fotografije govore 1000 riječi, pričaju priču na svim jezicima svijeta i svakom čitatelju čine prepoznatljivim sinjsko svetište. Narednih dana oko 150 tisuća hodočasnika očekuje se u Sinju na svetkovinu Velike Gospe. Nema sumnje da će taj događaj biti inspiracija za neke nove fotografije.